i dalje ostaju u vrhu popularnosti. Ja bih vježbala ovako, gledam djevojke i još mi dođe da vježbam. No, dobro. Sad je to golica. Pokušavam se prisjetiti starog broja Đakova, pozivnog. Znam da je jedan od brojeva opjevan u pjesmi Parnog valjka 041. Iz Đakova nam se možete javiti recimo na Facebook pa ćemo saznati. Da, dakle 041, pozivni za Zagreb u pjesmi Parnog valjka, ali po svemu sudeći stari poštanski brojevi postaju aktualni zahvaljujući mladima. Stari broj za Split, odnosno za grad pod Marijanom, bio je 058, odnosno 058, i bend 058 stiže nam upravo iz Splita. Osnovan je 2012. godine i nakon 15-ak pjesama snimljenih na engleskom jeziku, napokon je došao red da snime nešto i na hrvatskom. E sad, pjevačici benda, Neri Šulentić, tek je 18 godina, a posljednjim singlom Ljeto mnogi se slažu kako je pred ovim bendom blistava glazbena budućnost. A što drugo nego uvjeriti se i sami u minutama koje slijede. Plaža, more, sunce. Mnogima omiljeno godišnje doba u svojoj je novoj pjesmi otpjevao splitski bend 058, koji je na glazbenoj sceni već 4 godine. Čini ga 5 mušketira i jedna dama koja je tek zakoračila u punoljetnost. Do Nere smo došli slučajno, uglavnom to u tom muzičkom svijetu ide preko nekih prijateljstava. Znači, Stevo Vučković, ja imam jednu malu, pa ti probaj, pitaj mamu, pošto je imala 17 godina. Tako da smo napravili jednu probu i rekli smo, to je to, ona je naša. Meni je super u bendu, već sam nekih 10 mjeseci u bendu. Nekako sam se uspjela snaći, ali članovi iz benda su dobri prema meni i pomažu mi u svakom koraku, tako da nije loše. Mi smo jedan stil koji je neobičajen za ove naše prostore, to je Amerikana, mješavina countrya, bluesa, swinga. S pjesmom Ljeto bend 058 osvojio je glazbene ljestvice, a lepršavi ljetni spot snimali su prije najtoplijeg godišnjeg doba. Na snimanje baš bilo dobro, zabavili smo se i dugo je trajalo, ali bilo je dobro. Jedino što sam spot nije sniman usred ljeta, tako da smo morali simulirati ljeto, ali sad kad gledamo, to izgleda stvarno dobro. Kažu da sam prestara za igru i kada govore da surov je svijet, zaspalo djete tada budim ja u sebi, suncu pružam ruku, tražim avanturu s ljetom, izlazim van. Oni mene baš čuvaju, Branko najviše i Lovre na harmonici. Svi su jako simpatični, tu su za pomoć, čak su mi napravili sad baš lijepo iznenađenje za rođendan, napravili su mi tortu i stvarno su jako dobri promjeni. Nera dobra, vrijedna, simpatična, draga i po mojem skromnom mišljenju nju očekuje dobra karijera. Ima nešto u njoj, znači ima jednu, s obzirom da je mlada, ima jednu karizmu, ima nešto u njoj što ostale djevojke nema. Glazbom se bavim već nekih 5 godina. Bila sam u glazbenoj školi, ali samo 2 godine. Išla sam na satove pjevanja, a ovo sve ostalo, sviram gitaru više onako amaterski, tako da ti neki 5 godina se bavim glazbom. Ove jeseni Neru i ostale članove benda očekuje put preko bare. 058 u 11. mjesec putuje u Sjedinjene Američke Države, u Texas, na jedan country festival gdje smo nominirani i ne očekujemo ništa posebno nego da se dobro provedemo, vidimo svijeta i uživamo. Još nisam to baš shvatila, tek kad dođe to vrijeme će biti šok i ostale stvari, tako da ne znam, ne mogu shvatiti da idem u Ameriku, nešto što mogu samo sanjati. Prije putovanja života, bend će svoj osebujan glazbeni opus obogatiti novim pjesmama, a dotad... Uživajte u ljetu! I slušajte naš novi singl U ljetu! Pozdrav! Snove djeteta. Zgodno, slatki su. Dakle, ako splitska grupa 058 može put Amerike, zašto ne očekivati već iduće godine poziv za recimo Špancirfest?
Zašto ne? A mi ćemo put našeg televizijskog studija u Bogovićevoj ulici u Zagrebu,